Hej, jeste li znali da se 25.8. i ove godine održava Find Your Spark još bolji nego prije, uz puno nagrada I gadgeta? Prošlih godina mogli ste vidjeti puno zanimljivih gadgeta, a ove godine bit će ih još I više. Neki od gadgeta koje možete vidjeti su VR uređaji, konzole, roboti, dronovi I čak električna vozila koja možete voziti. Uz puno gadgeta održat će se I tri natjecanja. Prvo natjecanje je određivanje visine drona. Kao što I samo ime kaže, dakle, vaš zadatak je da što točnije odredite na kojoj visini leti dron. Nagrada za to natjecanje je Mavic Air. Drugo natjecanje su utrke u Mario Kartu na Nintendo Switchu, što je I sama nagrada za ovo natjecanje. I treće natjecanje je utrkivanje RC autićima. Nagrada za ovo natjecanje je ovaj autić. Brain Gym će se održati ovdje. Sastoji se od tri radionice, a to su radionica o dronovima, o 3D printerima I o robotima. Požurite sa prijavama jer traju do 10.8. ili do popunjenja ograničenih mjesta. Link za prijavu možete naći u opisu videa. Očekujemo vas 25.8. u Sparku s početkom u 12 sati. Nadamo se da ćete uživati.